Županijska uprava za ceste Primorsko-goranske županije u ovoj će godini u prometnice na području županije uložiti 11,3 milijuna eura. Od toga u redovno održavanje, dakle to je ono tekuće krpanje rupa, da tako ovako kažem jednostavnim rječnikom, 6,3 milijuna eura. U izvanredno ili pojačano održavanje utrošit će se 5 milijuna eura. Rekao sam od tih 5 miliona, 2,6 miliona će se utrošiti, dakle negdje pola ili nešto manje od pola će se uložiti u Gorski kotar. Usvajanjem županijskog proračuna stekli su se tako uvjeti za izvršenje zaključaka sjednice Županijske skupštine koja je održana u rujnu u Ravnoj Gori. Pokazuje se da ono što smo izglasali i provodimo vezano za jedan pojačani ritam ulaganja u Gorski kotar koji će doprinijeti gospodarskom i društvenom razvoju Gorskog kotara. Radi se o ulaganjima u Gorski kotar u iznosu od 6,6 milijuna eura. U tri godine mislili smo ravnomjerno po 2,2 svake godine, ali zbog ovog dijela dodatnog angažmana ŽUC-a koji smo dogovorili ravnatelja da stari kredit ostane aktivan i da povećamo, da prihvatimo sve zahtjeve svih općina Gorskog kotara. Tako da ove godine u ceste, u poduzetništvo, u turizam, u poljoprivredu i u regionalni razvoj ide 4 milijuna eura. Riječ je o 9 projekata sanacije i obnove i to po dva na području gradova Vrbovsko i Čabar i općine Fužine, te na području Mrkoplja, Skrada i Ravne Gore. Tu je i sanacija kolnika ceste za Platak koja nije na području Gorskog kotara, ali je važna za razvoj tog sportsko-rekreacijskog područja. Ono što je bitno naglasiti da to je sanacija kolnika u duljini od 550 metara. Ovdje bih samo ponovio da smo mi kroz 10 godina kompletno uredili prometnicu do Platka. Ostalo nam je, znači nakon ovih 550 metara, ostalo još nekih 750 metara i očekujemo da ćemo iduće godine kompletno ne samo sanirati prometnicu, nego smo i proširili prometnici do Platka. Znamo da je i strateški interes županije da bude to turistička zona Primorsko-goranske županije i evo vjerujem da druge godine ćemo imati jednu vrlo modernu, suvremenu i kvalitetnu prometnicu od državne ceste dole, od podnožja pa skroz do Platka. Znači u ovoj godini ćemo uložiti oko 265, nešto više od 265 tisuća eura i normalno koji je razlog sanacije, pa jednostavno želimo proširiti cestu kako bi ona bila moderna, suvremena i kvalitetna. Dakle, još je ostalo još jedno kilometar i pol od skretanja dole s glavne državne ceste prema Platku, onih prvih kilometar i pol je ostalo, čak nešto manje od kilometar i pol, ali druge godine vjerujem da će to sve biti i riješeno. Na području Vrbovskog, to je ŽC 5034, tu smo vam prikazali sliku gdje je dakle ta lokacija, gdje se ono nalazi. Tu će se uložiti oko 400, nešto malo manje od 440 tisuća eura. I tu imamo jednu serpentinu koja je dosta problematična. Jednostavno će se ona na neki način odrezati kako bi lakše prometovali teška teretna vozila. I riječ je o sanaciji ceste od nekih 670 metara. Također ovdje imate podatak kad je početak javne nabave. Uglavnom na području Gorskog kotara sve javne nabave moraju biti završene do 5. mjeseca, jer kao što znate na području Gorskog kotara se smije, odnosno ne da se smije, nego zbog vremenskih uvjeta se može raditi od 5. do negdje 9. mjeseca. Tako da očekujemo da ćemo sve ove investicije na području Gorskog kotara započeti ove godine, ali i završiti, odnosno realizirati. Sanacija također dijela ceste ŽC 5062 na Fužinama. U Fužinama riječ je o sanaciji prometnice u nekih 500 metara na području Kraljevog Jarka. Tu se radi o investiciji od 200, nešto više od 212 tisuća eura. I također prometnica je dosta u lošem stanju. Malo će se i proširiti i uglavnom znamo da Fužine ima
i neki turistički potencijal, pa iz tog razloga se želi i turistički valorizirati ta cesta kako bi ne samo ostali turisti, nego i građani iz Primorsko-goranske županije mogli na siguran, kvalitetan i dobar način doći na području Fužina. U općini Mrkopalj riječ je o investiciji od 292 000 eura. Riječ je o prometnici kroz ulicu Stari kraj, dakle kroz centar Mrkoplja. Duljina je 245 metara i tu imate iz kojeg razloga se vrši sanacija ceste. Uglavnom su te sanacije zbog toga što cesta nije u dobrom stanju, širi se nogostup i obnavlja se kompletno kolnički asfalt. To su sve radovi iz izvanrednog održavanja i zato se to radi onako kako treba i konkretna sanacija koja traje minimalno 5 i više godina. Dobro, na području Gorskog kotara kad ceste saniramo znamo razlog koji, zbog čega ona relativno brže propada. Puno je duži rok trajanja na području naših otoka i van Gorskog kotara. Zatim imamo lokaciju na području Čabra. Imamo dvije lokacije na području Čabra. Ovdje je riječ o sanaciji i proširenju kolnika ceste od Smrećija prema naselju Vode. Duljina je 800, ovdje krivo piše, nije 800 km, nego 800 metara. Planirana sredstva 265 000 eura, odnosno nešto više od 265 000 eura. I također se, znači, širi kolnik i tako dalje, tako dalje. Također na području Čabra, vjerujem da ste, i ja sam dao nekoliko izjava na području naselja Hrib, zbog onih voda i kiša velikih u 11. mjesecu došlo je do propadanja te prometnice. Osigurali smo sredstva da saniramo tu prometnicu. Ona je zbog klizišta i vrlo je opasna, pa smo ju zatvorili. Ona je zatvorena već od 11. mjeseca. Osigurali smo sredstva da tu prometnicu saniramo i nakon toga pustimo u promet. Dakle, ovdje je riječ o investiciji od nekih 212, nešto više od 212 000 eura. Evo, vjerujem da će, sva sreća da smo uspjeli neke alternativne putove osigurati, pa mještani naselja Hrib mogu normalno prometovati bez obzira što je ova prometnica zatvorena. Na području Skrada imamo također jednu obnovu i proširenje kolnika od Skrada prema naselju Bukov vrh. Tu je duljina 1 km i vrijednost investicije je nešto više od 371 000 eura. To je u općini Skrad. Također imamo ovdje obrazloženje zašto idemo u sanaciju te prometnice. Jednostavno, širina kolnika je takva kakva je. Problematično je odvijanje dvosmjernog prometa i oborinska odvodnja nije riješena i to će se sve riješiti ove godine kroz ovu sanaciju. Zatim imamo također sanaciju jedne prometnice u Vrbovskom, to je lokalna cesta 58030. To je, znači, obnova gornjeg sloja kolničke konstrukcije kroz Goransku ulicu u naselju Moravice. To je duljina 900 metara i planirana sredstva iznose oko nešto malo manje od 80 000 eura. I evo, vjerujem da ćemo, kad saniramo tu prometnicu, imati jedan dobru poveznicu između Moravica i Brod na Kupi, koji je sada problematična. Jednostavno, uska je prometnica i na ovaj način ćemo osigurati jedan dvosmjeran promet. Još imamo, dakle, dvije sanacije. To je u općini Ravna Gora. Od ceste od Zalesine do Starog Laza, to je duljina 392 metara. Također planirani iznos sredstava je oko 160 000 eura, nešto manje od 160 000 eura. I također ona je uništena i sada se i zbog snijega i zbog zimskog čišćenja i na ovaj način će ona biti sanirana, sređena i u narednih 5 godina ne bi trebalo biti problema na toj prometnici. Također u Fužinama
To je samo nastavak radova od prošle godine. To je njihova industrijska zona na području, znači, Pirovišta. Tu se rješava i oborinska odvodnja. Duljina ceste koja će se sanirati, odnosno nastavak, je još 510 metara. Vrijednost investicije je nešto manje od 332 tisuće eura. Ponavljam, to je, dakle, nastavak prve faze, tako da će se ove godine osigurati jedan kvalitetan promet, odnosno bit će kvalitetnija prometnica do poslovne zone Lič u općini Fužina. Na području Gorskog Kotara samo za zimsko održavanje prometnica godišnje se izdvaja oko 2,5 milijuna eura. Županijska uprava za ceste ravnomjerno nastoji ulagati u sve prometnice na području Primorsko-goranske županije. Dakle, imamo 36 općina i gradova, tako da svake godine komuniciramo, i to vrlo uspješno, sa svim gradonačelnicima i načelnicima gradova i općina, gdje se dogovaramo gdje su najlošije ceste da se, dakle, nešto sanira i održava. Što se tiče ostalih investicija u prometnice u ovoj godini u županiji, riječ je o 16 projekata u ukupnoj vrijednosti od 2,4 milijuna eura. U Matuljima će se obaviti rekonstrukcija ceste, oborinske odvodnje i nogostupa. Vrijednost investicije je 240 tisuća eura. Općina Jelenje, također imamo investiciju od 146 tisuća eura. Ovdje je riječ o privatnom investitoru koji će uložiti u lijevi skretač. Dakle, ovdje je jedan dobar primjer suradnje ŽUC-a sa privatnim investitorom, a također, ponavljam, u neke investicije ulazimo zajedno sa gradovima i općinama, dakle, kroz sufinanciranje. Zatim imamo općina Malinska Dubašnica, sanacija ceste 44 tisuće eura, općina Dobrinj, isto tako sanacija ceste 378 tisuća eura, grad Cres 160 tisuća eura, pa općina Punat, imamo dvije investicije u općini Punat, jedna 39 tisuća eura, druga 86 tisuća eura, zatim općina Vrbnik 266 tisuća eura, općina Klanja, dvije investicije općini Klane, 87 tisuća eura, odnosno dva puta po 87 tisuća eura. Onda imamo općina Mošćinička Draga, 87 tisuća eura, grad Cres, ponovo dvije investicije u grad Cres, dva puta po 87 tisuća eura, grad Mali Lošinj, također 87 tisuća eura, i općina Dobrinj, 316 tisuća eura. Inače, Županijska uprava za ceste upravlja s ukupno 1000 km cesta, od kojih je 330 km na području Gorskog Kotara.